Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav, dobro vam večer, vrijeme je za konsenzus. Moja večerašnja gošća je gospođa Grozdana Ribičić, ravnateljica Gradske knjižnice Marka Marulića. Gospođo Ribičić, dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer i hvala na pozivu. Pa morala sam vas pozvat budući da ste jako aktivni. Jesmo. I vi, i knjižnica, i vaši djelatnici, a lani je knjižnica Marka Marulića dobila jedno veliko, veliko priznanje. Proglašena je knjižnicom godine. Tako je, tako. I to koliko sam uspjela vidjeti zbog brojnih inovativnih programa. Da. Mi možemo nekako, obično kad to prikazujem, nekako dvorazinski prikazujem. Najprije prikazujem te neke naše velike kapitalne projekte. To je taj bibliobus, ono, ja ću u kunama, nemojte se ljuti, neka se... Isto pa tako, još mi svi preračunavamo u kune. Ja mislim da je oko 530 tisuća eura, ali je meni ono ostalo u sjećanju, kao sam stalno bila 4 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Evropska unija nam je to omogućila, odnosno naše Ministarstvo kulture i medija. Pa smo onda otvorili spomen sobe, evo sad ovu zadnju Miljenka Smoje, prije toga spomen sobu Ljube Stipišića Delmate, Jakše Fjamenga, tu knjižnicu Dalmatinu, to je jedan novi inovativni odjel Gradske knjižnice, poetsko-glazbeni, dalmatinski, jer ako smo po ičemu poznati između ostalog, to je ta i poezija koja je uglazbljena. Potom i ta, otvorit ćemo novu knjižnicu, baš smo sad na neki način pred kraj, knjižnicu Mejašu u jednom istočnom dijelu Kotara, novi Kotar, Kila Mejaši, kao i svi naši Kotari, ono neplanski građen bez ikakve infrastrukture što se tiče kulturne. To će biti prvi jedan kulturni sadržaj na način da je tu puno mladih obitelji s djecom, tako da eto, veselimo se i takvom projektu. Tako da su osim tih kapitalnih, evo za potrebe bibliobusne službe, mi preuređujemo donju etažu knjižnice Trsteni, to je, ja mislim, minimalno 130 metara kvadratnih koje godinama stoji neiskorišten, zapušten zbog poplavljivanja. Sad ga uređujemo za potrebe spremišta i te knjižnice, ali i bibliobusne službe. Tako da smo sretni da smo na neki način oživili te neke prostore, dali im neki novi život i mislimo da smo učinili veliku stvar, uopće što smo ih vratili u funkciju. Znači, jedan u centru grada, u Zagrebačkoj, u sklopu stare Realke, jedan prostor od 130 metara kvadratnih da stoji neiskorišten, a dat je na korištenje. Tako da je tu puno stvari nama znači u tom smislu. Ali s druge strane, mi smo, na primjer, postigli da godinama, ono, koliko ja pamtim, te ugovore grada Splita i Ministarstva kulture. Ministarstvo kulture da za nabavu knjižnične građe koliko i grad Split. Ne, onoliko, toliko treba grad Split. Godinama to grad Split ne radi. I onda je to na uštrb i kvalitete naše knjižnice, kvalitete knjižničnih programa, kvalitete održavanja redovitog 10 knjižnica u mreži. Mi zadnje 3 godine smo uspjeli dobiti od grada Splita onoliko koliko treba prema Ministarstvu kulture, odnosno u zadnje 2 godine čak i više od Ministarstva kulture. To vam je u ovim nekakvim relacijama knjižničarskim u hrvatskim skoro pa jedna mala revolucija. A zašto prije nisu davali? U čemu je bio problem? Često vam naša ravnateljica nacionalne sveučilišne knjižnice, znači dvosmjerna je odgovornost, znači nas koji vodimo tu knjižnicu da osvijestimo ljude u gradu Splitu koji odlučuju o nama šta to znači knjižnica i koje su potrebe knjižnice i da to nije luksuz, da vama treba nova za redovitu obnovu knjižnog fonda. Da to nije ono, vi ste sad kupili knjige i gotovo. Ne, mi moramo redovito kupovati novu produkciju, a staru ili nekorištenu ili zastarjelu otpisivati. Uopće to osvijestiti, znači osnivača i onoga ko vas financira. I s druge strane imate i te financijere, i ako su osvješteni, oni često znaju neodgovorno se ponašati na način da vam ne daju to šta na neki način moraju dati. To znači da političari baš nemaju previše sluha za kulturu općenito?
Ono što ja vidim, znači ako ste vi uporni, ako ste vi argumentirani i ako ste na neki način i vjerodostojni u tom svom ponašanju i sve to skupa, svi ovi političari s kojima sam ja imala kontakte, ja sam imala podršku. To znači da su svi oni na neki način na kraju ipak osvijestili zašto mi to tražimo i da je to potrebno. Meni je zanimljivo i taj neki podatak. Često se razmišlja da je kultura ta koja u biti samo troši. I sad postoje u zadnjih nekoliko desetljeća relevantna istraživanja, naravno ne baš kod nas, ali u svijetu, šta to znači ulaganje u kulturu. I onda neka su čak istraživanja relevantna pokazala da jedan dolar uložen u Narodnu knjižnicu vrati se 3 do 6 puta. Koliko ste vi njima približili to istraživanje? Ali trudimo se. Trudimo i stvarno smo uporni, ono, malo smo dosadni, ali evo, baš zbog tog jednog pristupa, zato što nam je stalo i puno radimo, tako da svi oni vide da to sve što mi radimo, radimo za dobro naših građana, tako da nemaju osnove ne učiniti nam na neki način na volju. I mi smo jedna velika ustanova, ja to često ističem, da smo među najdemokratičnijim ustanovama, zato što vi možete, bebe od rođenja dobiju besplatan upis za djecu, do umirovljenika. Uz ono što nas često percipiraju ljudi, da smo mi tu nekako prvenstveno zbog beletristike, te lijepe književnosti, malo za razonodu, zabavu ili tako nešto. Međutim, Narodna knjižnica pokriva svo znanje čovječanstva. To znači, mi to kažemo UDK brojevi, mi smo stručnjaci od 0 do 9, to znači od filozofije tamo do povijesti, preko primijenjenih društvenih znanosti, to znači mi pokrivamo knjige iz svih tih područja znanosti. Tako da je naša uloga velika i mnogi idu prema nama iz različitih pobuda, od da koristite našu studijsku čitaonicu do roditelja da pronađu knjigu za sebe kako odgojiti dijete. Jeste li ponosni na obogaćivanje kulturnih sadržaja Splita, ali i ovih okolnih mjesta? Apsolutno. Mene je ono što me na neki način zadivilo, a to je da struka nam je dala to priznanje. To vam je ono jako... To su oni koji znaju vaš posao. Oni su osjetili te iskorake. Ali je nekako zajedno s tim je došla i podrška od naših građana. Normalno, ne možete vi zadovoljiti sve građane. Mi toliko imamo prostora za napredak. Ja prva bi sad mogla, znate, ono 10-15 stvari reći da ne valjaju i da ćemo i popraviti, da ćemo se truditi popraviti. Znači, ali smo radili velike iskorake. U malo vremena velike iskorake. I ono što se ne možemo pohvaliti, odnosno možemo se pohvaliti u doba korone. Znate, ono kad svi kažu ono, ajmo samo preživiti, mi baš u doba korone ono stisnemo zube i kažemo baš ćemo biti kreativni, inovativni, nećemo da nas jedan koronavirus uništi. Je li korona zapravo pojačala čitanje na neki način? U nekim slučajima da. U nekim ne, zato što se tiče nas knjižnice, kad se samo sjetite da je bilo čak ono ući u knjižnicu s COVID potvrdom. Da, to je bilo ono ružno. Prestrašno je to bilo, tako da ostala je mnogima neka averzija i od knjige, od knjižnice, gdje su ono takvih bili nazora ili tako nešto, tako da je trebalo vremena da se oni vrate. Međutim, paralelno s tim, mi smo, na primjer, pokrenuli tu e-knjigu, posudbu e-knjige. Znači, u to doba kad je bila korona, pojačala se posudba e-knjige. Znamo da velik broj knjiga se može iščitavati preko interneta. Znamo da velik broj knjiga cirkulira, ono prijatelju, da kupi se. Tako da postoje istraživanja nakladnika, oni se svake godine potrude radi sebe da vide kamo ide ta kupovina knjiga, uopće produkcija knjiga. Postoji neki trend manjeg čitanja, to je, ali ja nekako vjerujem, s obzirom svjedoci smo, stvarno smo svjedoci nekih strašnih promjena koji se događaju, da smo mi
eto, suvremenici tih strašnih, znate, ono, naš život... I brzih i strašnih i radikalnih promjena. I ne znate kamo će to ići. Je li ta internet donio minus ili plus? A sve vam ono minus i plus, evo ja prva bez interneta danas ne bi mogla. Ali isto tako znam koliko te zamki ta ima internet i koliko znamo ići u nekakve krajnosti. Ono, ljudi, valjda, najteže ono, još ona Grčka, naći onu mjeru svega. I kad nešto tako dobijemo novo, tako impresivno kao što je internet stvarno, čovjek mora biti jake svijesti i samosvijesti i samokontrole da ga zna koristiti za dobro, a ne za loše. Tu se znamo naravno izgubiti i to bude prestrašno šta sve internet zna donijeti uz one sve dobre stvari. Tako da i kamo će to sve skupa ići? Svjedoći će neke buduće generacije. Ali evo, ja se nekako vjerujem da iz tog straha, barem ove moje generacije ili tako nešto, ja sama imam taj neki podsvjesni strah od tih nekih brzih i ko zna kakvih promjena i nekako vjerujem da je ta knjiga neka vrsta utočišta. Ta vas knjiga nekako i prizemlji i uzemlji, ali s njom i letite. I knjiga je ono što je danas baš nekako i čitanje, nasušna potreba. Vi danas samo letite, ja kažem, mi to surfamo. Letite sa priče na priču, uopće se ne udubljujete, ne razmišljate. Sve površno, sada i odmah. A vi kad uzmete knjigu, vi morate utoniti, vi morate zaroniti. Ne samo surfa, nego morate i zaroniti. I mislim zato da je jako potrebno i dalje, posebno kod mladih generacija, ono od najranije doba, poticati na knjigu i čitanje, bez obzira što se to nekad čini, ono Sizifov posao ili uzaludan posao, ali mislim da nije uzaludno i da svi mi, naravno mi knjižničari, i učitelji, profesori, i odgajatelji, ali i roditelji, svi u obitelji, ako cijenite tu knjigu, ako je koji put pročitate knjigu, ipak dajete nekakav primjer svima u toj obitelji. Da... Od bajki treba je, početi. Treba na malo bajke. Hoće li nas te društvene mjere na neki način osiromašiti vokabular? Apsolutno. Ovi mladi sve nešto pišu kratko, sa skraćenicama, poznate riječi. Je, to sam ja baš ono nekako prije još 10-15 godina, ja sam sad i zaboravila, kad baš sam ono sa tim jednim svojim prezentacijom putovala po tim stručnim skupovima, jer sam bila, radila sam na dječjem odjelu, radila sam sa mladima i upravo sam vidjela kako mladi prihvaćaju internet i na koji način oni komuniciraju na tom internetu. Oni sa 10 riječi komuniciraju sve. Ono, te skraćenice, te anglizme, te neke novo komponirane riječi bez interpunkcija. Apsolutno mislim da to nikome ne može baš razuvjeriti. Taj internet zna donijeti neku eksploziju kreativnosti i svega to skupa, ali u konačnici ja mislim da je to osiromašenje našeg jezika u svakom slučaju. I naravno, danas kažu, mnogi mi odgajatelji u vrtiću kažu da djeca znaju više riječi na engleskom nego na hrvatskom. Ono uče na način da više riječi znaju na engleskom i koriste se više engleskim riječima, znači u toj vrtićkoj dobi. I to znači da i u obitelji, ali vjerovatno za sve te ekrane, oni u biti uče riječi koje to... Neće znat lijepo pričati, neće znat lijepo sastavljati. I ovi odraz, taj jezik, to je odraz naše duše, to znači uzimate nečiju drugu, klonirate se, to kloniranje, to je jednoobrazno, svi moramo imati iste usne, svi moramo isto pričati, zna. Je li se taj miris knjige, miris papira, miris tiska, osjeća kod vas? Ili ljudi još o tome uopće govore? Kad dođu posuditi knjigu? Onaj kogod dođe u knjižnicu, jer mi čujemo one koji dođu u knjižnicu, cilj nam je da dođemo do onih koji ne dolaze u knjižnicu, oni baš dolaze zbog te tiskane knjige, zbog mirisa knjige, zbog toga što ih eto tako baš opušta ta knjiga. I to su te neke prednosti, te neke klasične knjige koje oni stalno ističu da je to nešto što njih ono u biti privlači i knjizi i čitanju. I vi jako volite čitati. Apsolutno. A knjiga je i terapija na neki način. Apsolutno. Kažu da
čak... 6 minuta, je li to je ono? 6 minuta, kaže, ako vi sad čitate 6 minuta, naravno knjigu koja vas zanima, koja vas, znate, obuzme ili tako nešto, onda je to neka visoka koncentracija, kaže, čak da smanjite stres, jer vam srce i mišići se opuste, a vi se koncentrirate na ono što čitate. Tako. Zaronite zapravo nešto potpuno drugačije. Kako onda izlazite iz toga? Zaspnete. Opet odlično. Ne trebaju norma, beli se da ti zaspete. Je malo knjige i nakon par stranica zaspete. Što vam je sa ovim velikim projektima? Zavičajna kuća, spomenuli ste Dalmatina, kuća biblioteke, Jakša Flamengo. Ili to ljudi posjećuju? To smo krenuli sasvim slučajno. Znači, ja sam 2019. Ono, došla na mjesto ravnateljice i onda smo dobili poziv da obitelj pokojnog Jakše Flamenga bi trebala nekome darovati njegovu privatnu biblioteku. Prane Čakinja je to naslijedila, pozvali su nas i ja sam rekla ono da pače, to je ono 6000 knjiga. Međutim, svaka knjižnica bi uzela te privatne knjižnice poznatih osoba. Međutim, imate i gdje smjestiti. Ali ja sam se sjetila... Ali toliko je slobodnih poslovnih prostora. Ali ja sam se sjetila upravo te Zagrebačke, jer Zagrebačka koja stoji neiskorištena, zapuštena, a u samoj blizini Radunice gdje je Flamengo živio, znači on je svaki dan prolazio ispod te knjižnice, ono, spuštao se na rivu i na pazar. I mi smo tu smjestili i onda je krenulo, znate... Imala sam sreću da je u upravnom vijeću sjedila gradska vijećnica Mirna Kovačić i ona je 2 amandmana uspjela dobiti na 2 proračuna i za uređenje Dalmatine sobe i za uređenje te Flamengove. Tako da smo eto, i onda smo još dobili malo i od županije i opet smo negdje dobili malo i od zaklade Dalmata. Sve smo tako nešto pabirčili, ali smo bili uporni, smo imali nekako viziju da je to dobro. I onda se u međuvremenu nam se javio, ja mislim da je sve to korona kriva, znate, tako da koliko god svako zlo za neko dobro, to vam je uvijek, ono nije svako... To ono kriva pod navodnike, svako, ili kažu, ono, kineska kriza je uvijek neka i prilika da. Ili tako nešto. Feđa Klarić je tražio gdje će smjestiti tu sobu Miljenka Smoje koju je naslijedio. I ona je stajala kod, u prostorima gospodina Berketa u Kaštelima i zvali su njega i sa par mjesta. Godinama traži. I tako je onda je pokucao, odnosno mi smo nazvali njega, smo dobili ta neka početna mala sredstva za uređenje 2020, baš spomen sobe Miljenka Smoje. I on je pristao. Pristao da ipak nama da, bilo je ono Žrnovnica ili ne, svi bi voljeli da je to u centru grada i to sve skupa. Ja sam rekla svima slobodno, kogod hoće neka smjesti ovi, kako se zove, tu sobu. Međutim, Žrnovnica ima svoju priču. Žrnovnica tamo je naš smo je pokupan sa Lepom, cijeli život je bio s njom, ona mu je bila ono inspiracija životna. I to je ono, ako prođete tom Žrnovnicom, vidjet ćete upravo da je to sve ono što ćete vidjeti u malom i velom mistu, ta mala mista, pitoreskna, baš ovako kako je on volio. I, to, i mislimo da bi trebalo se nekako i ta cijela priča širi, da nije sve u centru grada. I sad jednu lijepu priču povezati sa posjetom njegovim grobom i sa, kako se, i sa spomen sobom. Pa smo rekli, evo, neke ture sa balotom. Naučit ćete... Turističko-kulturni sadržaj zapravo bi trebalo biti nekakve ture, nešto. A osim toga, svi godine vam govore o decentralizaciji kulturnih sadržaja. Tako je, tako da to ima i gospodin Lolić koji vodi taj mjesni odbor. Apsolutno je ono zainteresiran, jako mu je drago. Imamo, uredili smo ispred knjižnice jedan veliki zid i tu će, na primjer, studenti slikarstva ovog proljeća oslikati cijeli taj zid likovima iz Velog i Malog mista, tako da će to biti jedan omaž i tim likovima koji su, bez obzira šta, neosporno je koji tekst je napisao i scenarijo Smoje, ali te serije Velo i Malo misto su
višerazinske i zbog te režije, zbog tih glumaca i svega skupa, tako da će to biti jedna lijepa priča o mažnjima. I naravno svako koji dođe, moja prijateljica iz Slovenije, kad je došla prije 2 godine, nije htjela se vratiti u Sloveniju dok ne ode s moj na grob. Tako da ima puno ljudi zainteresiranih i bit će i sad to moramo osmisliti naravno. I sa školama i tako raditi nekakve informativne sadržaje u Žrnovnici. U prostorijama knjižnice svašta se nešto održava. Tako. Radionice, koncerti, prezentacije, izložbe. Marketing vam je odličan. Znate šta, baš me sad iz društva knjižničara su me pozvali, to je naše Splitsko društvo knjižničara, da im održim tu neku prezentaciju o vidljivosti, o marketingu. A mi nemamo marketing, mi samo puno radimo. I ono, imate lijepu priču. Imamo lijepu priču i nekako se to, valjda se lijepa priča uhvatila. Da prijemčivo otlo neko. Prijemčivo. I tako da baš ću razmisliti na koji način ću. I kao i sve, dosta toga onako ženski, možda me vi razumijete. Intuitivno ja to nekako i odlučujem i sve skupa radim, tako da baš smo nekako i odlučili da ćemo se posvetiti možda malo i studioznije baš marketingu. Za sad je to baš marketing onaj neki naš elan. Elan, zapravo, je, elan. Je, je. Što još planirate? Ovaj bibliobus me zanima. Hoće li on ići po županiji? Kakva je namjena? Kakav je plan? Znači, to je projekt koji traje 2 godine. Mi smo imali bibliobusnu službu prije 30 godina, ali upravo zbog nemogućnosti, to je bilo ono početak rata, nemogućnosti održavanja bibliobusa, ukinuo se. I to je šteta zato što smo mi jedna od rijetkih velikih knjižnica u Hrvatskoj koja nema bibliobusnu službu. Ono što ja volim isticati kad izlazim u javnost, to je da je Gradska knjižnica Marka Marjovića matična knjižnica za cijelu Splitsko-dalmatinsku županiju. Mi imamo obvezu, zato što sustav knjižničarstva tako funkcionira, mi imamo obvezu i savjetodavnu i nadzornu za cijelu Splitsko-dalmatinsku županiju da što više i što bolje i svi stanovnici županije imaju pristup knjizi i knjižnici. I ta bibliobusna služba nam se učinila super. Prijavili smo se na projekt, su 12 projekata i možemo se pohvaliti da smo mi čak sad jedan primjer odlično vođenog projekta, da se čak Evropska komisija interesira šta još imamo do kraja projekta, ali bi nas došli posjetiti. Nekako nam sve teče, znate kako je evropski, ali kuc teče po planu i uopće ova sa faza da smo mi u roku dobili bibliobus u doba, znate kako ovih poslovnih okruženja gdje vi za jednu vidu može zastati cijeli bibliobus ako je teško nabaviti, isto u doba korone smo to krenuli, ali uspjeli smo od firme Autobus d.o.o. koji su zastupnici. Uspjeli smo na vrijeme dobiti je 12 metara dug bibliobus, sad ga opremamo, oslikali smo ga prekrasno sa lijepim veselim ilustracijama, tako da bude šeta ono, i vozio, bit će atrakcija sam po sebi. A u međuvremenu smo se dogovorili, poslali smo svim općinama i naseljima gdje smo mi procijenili da bi trebalo doći sa bibliobusom jer nema ni knjižnice, ni knjižnične nekakve usluge. I oni koji su nas se javili, jer mi s jednim bibliobusom ne možemo sve pokriti, vi znate koliko je naša županija. 55 gradova i općina. Tako da, mislim, to je teško. A smo išli baš to ko će nam se javiti i ko je u sklopu onoga što mi mislimo da bi trebalo. I tako kakav imamo, je odaziv? Super. I ono što smo se iznenadili, mi smo odlazili baš na to mjesto da vidimo da li postoji mogućnost da s tim 12 metara dođete, gdje ćete ga držati, da li je to sigurno, da li je općina nas, znate, ono, podržava i to sve skupa. I baš nekako razbili smo čak i neke predrasude za ta neka županijska naselja. Dočekali su nas, valjda su se takvi javili, dočekali su nas mladi, rekli smo mladi, zgodni,
čelnici tih općina, naselja, baš ono, široke ruke, šta god treba, oni su tu. Tako da, eto, sretni smo i sad ćemo, baš završavamo tu cijelu sad bibliobusnu mrežu, kako smo dobili bibliobus, registrirali smo ga. Evo i danas naša kolegica, imamo vozačicu, vozačicu. Ženski svijet. Ženski svijet, da, javila se, imala je najbolje uvjete. Ili je vozila prometove autobuse, to najbilo ono, nužno da ima iskustva vožnje takvog jednog autobusa, odnosno sad bibliobusa. I ona, sad ona baš još jedan put sve to provjerava što smo se dogodili sa bibliobusom, da vidimo je li može ono, znate, u rikverce se može okreniti, to sve skupa. I mislim da smo onda to gotovi i 17. baš planiramo pozvat sve medije da predstavimo i taj bibliobus, da predstavimo svu tu, sve te naše mreže, odnosno bibliobusna stajališta koja ćemo krenuti i krenit ćemo odmah iza toga bi onda i krenuli po tim bibliobusnim stajalištima. Znači svaki 15 dana će bibliobus biti na istom mjestu u isto vrijeme i onda će svi znati da u to doba, u to vrijeme tog datuma će doći autobus, bibliobus na njihovo mjesto. Poželimo mu sretnu vožnju. A vama hvala, gospođo Ribičić, na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bio ovo još jedan konsenzus. Moja gošća, gospođa Grozdana Ribičić, ravnateljica Gradske knjižnice Marka Marulića. Hvala vam što ste nas pratili. Vidimo se idući četvrtak. Čuvajte se.